Čarobný štápič. 1, 2, 3, 4, 5. Evo, stížem, Lisa. Ne možeš biti tako daleko. Da vidimo. Možda ovdje. Možda ovdje. Možda tamo. Imam te. Dođi ovamo, Lisa. Našla sam te. Ne možeš se opet skrivati. Više nema varanja. Lisa, gdje si? Lisa? A. Wow, kako fora! Auč! Ha? Koja je ovo knjiga? Svijet fantazije? Neće se otvoriti. Lisa! Wow! Pogledaj što sam ja pronašla. Čarobni štapić. Što nije u redu? Baš je fora štapić. Bolje je od mog. Ha? Lisa, što ti se dogodilo? Wow, zaista je čaroban. Isprobajmo ga. Pogledaj što sam ja pronašla. Dobro, pola meni, pola tebi. Ali, pojela si moj dio. Ne, nisam. To si bila ti. Lažeš, želim svoju tortu. Ja ne lažem. Taj dio nije bio tu prije. Ti varaš. Hoćeš reći da sam ja varalica? Neću više igrati. Donesi mi loptu. Hajde, još jedan put. Baš je smiješan spot. Vidi što si učinila. Pogledaj, znala sam. Sada nam je sve jasno. To si bila ti. Zbog tebe nisam dobila svoj komad torte. Oprostite, nisam to učinila namjerno. Zar ne mislite da je smiješno? Tebi je možda bilo. Tako je. Nije zabavno kad se gubi, znaš? Ili biti prekriven tortom. Ja idem. I ja. Molim vas, nemojte ići. To je bila samo igra. Imam čarobni štapić. Gledajte. Sjetila sam se. Vjeruj mi, Lisa. Svoj čarobni štapić. Žao nam je što smo se uzrujale. Mi znamo da si ti dobra u srcu. Mogu učiniti za svojim čarobnim štapićem. Ha? Bio je točno ovdje. I Lisa, je li tko vidio Lisu? Lisa! Crybabies, magic tears, prijatelj svoj, čarobne avanture. Crybabies,
skriveno sazvješće prvi dio. Sazvješće u obliku plave zvijezde. Želim i ja. Mogu li ti pomoći? Naravno, dođi gore. S desna možeš vidjeti dugino sazvješće. Fora, tako puno boja. Sazvješće gravitacijskog sladoleda je lijevo. Gravitacijskog što? O, nije bitno. Vidim mjesec. Što? Ali ja uopće ne vidim plavo sazvješće. Znam, ni ja. To zvijezđe mi je jedino ostalo za nacrtati. Toliko je daleko da se ni ne vidi. Laku noć, Misi. Pokušat ću opet sutra. Što se događa? O, pričekaj, ova mi je bolja strana. Slikala sam te već tako. Hej, a? Znate li možda otkud dolazi sva ta buka? Da, to je Misi. Opet ima jednu od svojih sjajnih ideja. Misi, ha? Misi, radiš puno buke, a ja pokušavam spavati. Jutro, Wendy! Pričuvaj mi čekiš, molim te. U redu, sad mi ga vrati nazad. Gotovo. Provela sam cijelu noć radeći na tvojoj svemirskoj letjelici. Sada ćete moći doći do vašeg konačnog sazvješća i možemo organizirati putovanja u svemir za sve. Dobro, možda joj je potrebno malo podešavanja. Misi, baš mi se i ne čini da će ta stvar letjeti. Ali hvala svejedno, dobra si prijateljica. Magic Tears! Wow! Na ovome se ne treba ništa raditi. Pogledajte je samo. Jej! Dolazi čak i s uputama. Fotografiraj me ovdje. Izgledamo li lijepo? Svemirska letjelica! Uskoro će poletjeti! Wendy, ne! Što vi radite ovdje? Ne znam što sam pritisnula! Prestanite plakati! Zaboravite na to! Svi van! Bilo. Wendy, Lena, Lady i Lulu su lansirane u svemir. O, stvarno? Kako će se vratiti? Vratiti natrag? O, pa, vratiti natrag? Imaš pravo. Kako će se vratiti natrag? Bilo je strašno. Dobro da nije poletjela. Skoro smo završile u svemiru. Lani je već mrak. Dan je zaista brzo prošao. Lena, to i nije noć. Mi smo u svemiru! Skriveno sazvješće drugi dio. Što nije u redu? Wendy, Lena, Lady i Lulu su odletjeli u svemir. U svemirskoj letjelici. I ne znamo kako ih vratiti natrag.
Jesu li tolpu te za uporabu? Moramo ih pročitati. Objasnit će nam kako vratiti letjelicu natrag. Ali kako da im kažemo? Oni su tamo, a mi smo ovdje. Sigurna sam da će nas jedan od ovih gumba odvesti kući. Ali koji? Kladim se da Misi zna. Nalazimo se usred svemira. Ha? Naravno, kraj mobitel. Katie ima tablet, zar ne? Možemo je nazvati. To su Lena, Bendy i Lady. Imam ih na tabletu. Jedno! Bok, divno vas je vidjeti. Ostanite smirene, vratit ćemo vas kući. Kako? To je tvoja svemirska letjelica. Što da radimo? U redu, samo polako. Svemirski brod ima gumbe u boji. Morate pritisnuti kombinaciju da bi mogli sletjeti. Vrlo je važno da to učinite u isto vrijeme. Dobro pazite jer ima samo 3 pokušaja prije nego ostanete bez Magic Tear snage. Kombinacija je crvena, crvena, plava, zelena, crvena, zelena, plava, žuta. U redu, razumijem. Pritisnut ću crveni, crveni i plavi. Lena neka pritisne zeleni, crveni i zeleni, a Lady neka pritisne plavi i žuti. Jeste li spremne? A, spremne za što? Sad! Lulu, ne! Prvi neuspjeli pokušaj. Ja nisam, Lulu, ti si kriva! Bez brige, imate još 2 pokušaja. Ma daj, ovaj put ne smijemo pogriješiti. Sad! Ali gdje je? O, ne mogu naći žuti gumb! Drugi neuspjeli pokušaj. Samo jedan pokušaj. Pronašla sam, ovdje je. Žuti gumb je na podu. Ne, tablet se isključio. Provela sam cijelo jutro gledajući kako posaditi lup. Gdje je? Misi, ne čujem te. Gdje je gumb? O ne, pukla nam je veza. Izgubili smo komunikaciju. Vidjeti. Lulu, što imaš tamo? Wow! Vendi, Vendi! Pogledajte fotografije. Ove je Lulu snimila. Ne mogu vjerovati. To je plavo sazvježđe. Od sada će ovo sazvježđe biti poznato kao Lulu sazvježđe. Veliki trofej!
Dobrodošle, cure. I molim vas na vaše pozicije. Ha! Abrakadabra, hokus pokus. Napravite mjesta za talent, cure. Nala, prestani se gurati. Ha? Sada je Doti na redu. Nije to problem. Meni ne smeta. Neka natjecanje započne! Ove godine predstavljamo naš cijenjeni žiri! Uvijek raspoložena Katie! Naša odlučna Fancy! I Lady? Uvijek napola budna! Da vidimo našeg prvog natjecatelja! Moj red! Ej, Dotin je red. U redu je, neka Nala ide. Hajde, možeš ti ako baš želiš. Prestanite, ja idem. Ne, ja. Žao mi je, cure, moje red da svima pokažem svoj talent. Hej, hej, vraća se ovamo. Još nije tvoj red. Slušajte svi, nikada do sad niste čuli ovako nešto. Wow. U svom životu. Iduća? Ti idi. Hvala, Doti. Vratit će se. Šo, mora dalje? Želimo još talenata. Ja. Ja želim Iduća. Tada! Ovo je stvarno uzbudljivo! Veće vode! Papreni mafini? Ovogodišnje izdanje ima apsolutno sve! Gledajte kako sviram! Idući, molim. Ono što nam nedostaje je čarolija. Abrakadabra, sada će lopta nestati. Ha? Abrakadabra? Lea se vratila. Imam sve pod kontrolom. Sada će nestati. Bravo! To nismo očekivali!
još nije stiglo. Nikako ne mogu dočekati da stigne. Do sad je već trebalo stići. Vidjet ćeš što je najbolja stvar ikada. Jej! Stigla je, stigla je. Napokon je stigla. Kora! A bila sam tako uzbuđena. Što se događa? Što se događa? Pa to je super 3000 robo prskalica. Wow! Wow, kako fora, jel da? Pomoći će mi zalijevati moj organski vrt. I baš je slatko. Oh! Kakvi su ovo crteži? Da vidimo. Izgledaju kao upute, ali uopće ne razumijem što piše. Nije isto. Sigurno nam Nala i Lea mogu pomoći. Idemo do njih. Uzmite ovo, a ja ću ostati s Lady. Ne diraj to. Znam kakva si. Dobro, dobro. Spasila si nas sve. To je bio nevjerojatan skok. I onda niste ljute? Naravno da ne. To je samo robo prskalica. Pa super 3000. Pokvarena. Naručila sam robo fontanu, a ne robo prskalicu. Morat ću bolje paziti idući put.